konkretno kuk. Međutim, kukovi mogu imati i oblike životinja, biljaka i tako. Ne znaš kako to boli, dok vjetar raznosi pahulje, još se nadam tebi. Čudno dani prolaze, se stvoriješ i ne znaš kako to boli, dok vjetar raznosi pahulje, još se nadam tebi. Ti mene primjećuješ, ti ne znaš kako to boli, dok vjetar raznosi pahulje, još se nadam tebi. Ti mene primjećuješ, ti ne znaš kako to boli, dok vjetar raznosi pahulje, još se nadam tebi. Po broju izložaka, odnosno uzoraka, možemo se pohvaliti da naša zbirka ima preko 60-ak izložaka različitog postanka. Svi ti izložci su popraćeni jednom karticom sa osnovnim informacijama o nazivu stijene, postanku, nalazištima i zanimljivostima. Poupljenim ostacima biljaka. Interesantan je i barit, ruda koja se nekada eksploatirala u Lici. To je stijena sa najvećom specifičnom gustoćom i težinom. Zatim je tu boksit od kojega se nekada, koji se eksploatirao također na području Like i proizvodio se aluminij. Izložci su abecednim redom, idu ovako. Ovdje su tumačenja kako sada evo ovdje predstavljamo. Ovdje su lijepe misli o zemlji. Mislimo